Mašina, evo sunce vani. Dobar dan, lijepo, lijep prolični dan. Mm-hmm. Neka, hvala Bogu. Evo ti stavljaj juvu i... I evo, ručak je spreman. I pjeva, ja? Jelaj. Da. Šta ćemo danas imati na repertuaru? Evo, danas imamo ostatak. Bitno još da je juha. Od juče ostalo imamo još... Bitno da je juha. Domaću, zelje kiselo da se malo osvježimo. Ko će roštilja, ko će kobasicu i zemlje. Aha, aha. I tako. Baš lijepo. Ej, puno pozdravljamo sviju, naše sve prijatelje i čestitamo Božić. Svima, koga slavi? Svima sretan Božić, koji ga slave. Da, tako je. Tako je. Pridružujem se čestitkama. Tako je, ne budu živi i zdravi. A mi imamo ovdje sad još, imamo kobasicu, kiselo zelje, imamo pomfrita, roštilja, svašta. Orehnjača. Orehnjača. Kruh sa amortizerima, pomfri. Da, da, da. Ovdje imamo još malo roštilja. To juče, a? To juče ostalo. Kobasice, zelja, svašta, svašta su spremljene. Super. Da, slavimo i mi svaki dan. Dobro. E, tako da smo pripremili svega, da dok čovjek živ mora jest. Da, ja ću pojest ovo ovdje što je ostalo. Pa šta god ko hoće, ima... Meni se ovo sviđa, evo. Šta god ko hoće, samo jete i... A pogledajte vani koji lijep dan. A, vidite ovo, proljeće. Proljeće. Proljeće, proljeće. Ako je uvijek, nema kad je zima.